U priči o 36 metara visokom odašiljaču na otoku Lopudu posebno je zaiskrilo nakon saznanja da je grad Dubrovnik mogao odbiti njegovu gradnju dok je za to bilo pravo vrijeme. No, Dubrovačka gradska uprava na čelu s gradonačelnikom Matom Frankovićem, koji je naknadno u više navrata napominjao kako smatra neprimjerenim da se izgradi antenski stup visine 36 metara i koji se ničim ne uklapa u prostor, nisu odabrali taj put, što dokazuju i javno objavljeni dokumenti u posjedu Dubrovačke televizije. A u prilog opravdanjima aktualne gradske uprave ne ide ni izjava načelnice Podgore Petre Radić, koja je gradnju tog istog 36 metara visokog antenskog odašiljača uspješno zaustavila, što je još jednom potvrdila u telefonskom razgovoru. Ja vam govorim iz našeg primjera da je općina Podgora bila obaviještena i smatram da bi sve jedinice lokalne samouprave trebale biti obaviještene sukladno, znači, svim propisima što se tiče Zakona o građenju i prostornom planiranju. Te kod objekata koje zatražuju od jedinica lokalne samouprave uvjete, znači pričamo o idejnom projektu, odnosno dobivanju uvjeta za izradu glavnog projekta, u tom slučaju smo se mi oglasili, odnosno napisali smo sve razloge zašto smo protivni izgradnji takve nekakve građevine. Načelnica Radić ističe kako nije sporno da su uređaji te vrste potrebni. Međutim, s obzirom, kao što ste naglasili, na ljepotu naše obale, na konfiguraciju terena, vi imate otoče, mi imamo tu Biokovo, znači smatramo da je bitno to ili nekako ponajbolje uklopiti, ne da strši na terenu, ili zapravo skriti unutar nekih visokih građevina kao što su hoteli koje imamo na razini obale, imamo ih stvarno svako nekoliko kilometara. U takvom se slučaju, smatra Radić, nitko ne bi bunio, već bi cijelu priču psihički lakše podnijeli. Jer, kako dodaje, tko god u ruci nosi pametni telefon, pristao je na određenu vrstu signala koja nije moguća bez odašiljača. Međutim, jako je bitno kako se oni implementiraju prostor, na koji način i ko to sve regulira. U slučaju općine Podgora, jeste li vi kao načelnica bili obaviješteni o gradnji tolikog odašiljača prije nego što je sama gradnja i počela? Trenutno nova lokacija, tek su zatražili, znači, uvjete za izradu glavnog projekta, te je moj zaposlenik mene obavijestio o tome, kao što od svemu sve iskomentiramo tu na razini općine, gdje smo se dogovorili da je to neprikladno i što se tiče našeg prostornog plana i što se tiče županijskog plana i što se tiče bilo kakve vizure s mora i tako dalje. S obzirom da je to najviša točka odmah iznad plaže i samoj blizini vrtića. Tu smo detaljno proučili svu prostorno-plansku dokumentaciju, te smo napisali odgovor na njihove uvjete koji je bio negativan, kao što ste vidjeli iz naše objave na Facebook strani. No, dubrovački gradonačelnik očito nije imao privilegiju da ga zaposlenici o ovakvom slučaju obavijeste na vrijeme, pa se otvara dilema tko je kriv, Franković ili njegova usporena gradska uprava. To je moguće da sam gradonačelnik nije upoznat, jer imate službe koje trebaju voditi brigu o izdavanju uvjeta za građenje. Kažem vam, za neke stvari ja sam naglasila mojim zaposlenicima da me obavijeste i dosta toga zajedno iskomentiramo, jer na kraju krajeva načelnici i gradonačelnici su upravo te osobe koje snose najveću odgovornost. Puno je odgovornih čimbenika u ovoj priči, a premalo komunikacije kada je najpotrebnija. Nažalost, na kraju ispaštaju samo Lopuđani.